Napad je izveden u 11 sati i 30 minuta u pariškom sjedištu Lista. U tijeku je bio redakcijski sastanak, tako da je skoro cijelo uredništvo bilo u zgradi. Napadači naoružani kalašnjikovima ušli su u zgradu, pucali po svemu što se micalo, a zatim su uspjeli da pobjegnu automobilom poslije vatrenog okršaja s policijom u okolnim ulicama. Ubijeno je 12 osoba, a među ubijenima je i karikaturista i glavni urednik Stefan Charbonnet, poznatiji kao Šarb. Prema snimci prikazano je na jednoj francuskoj televiziji. Napadači su uzvikivali "Allah je veliki" i "Osvetili smo poslanika". Bila sam na balkonu i čula sam buku i onda sam vidjela ozlijeđenog policajca. Francuski mediji navode da su napadači imali i raketni bacač. Analitičari kažu da se ti ljudi nisu jučer susreli sa oružjem i da su po ulasku u zgradu po imenu tražili ljude. Kako opisujete ovaj čin? Ovo je nevjerovatno nasilan čin. Ovo oružje je veoma razorno. Dokaz za to je 12 poginulih. Izgleda da je ovo djelo komandosa koji su došli sa vrlo jasnim zadatkom. Uzbuna u Parizu je podignuta na najviši nivo, te je u tijeku potjera za napadačima koji su pobjegli prema sjeveru grada i tamo ostavili automobil. Antiteroristički odjel je sada zadužen za ovaj slučaj jer je napad povezan sa terorističkom skupinom i zločinačkim udruživanjem sa ciljem da se ostvari teroristički čin. Prije nekoliko dana objavljena je karikatura vođe terorističke organizacije Islamska država. Svoje mišljenje je tada dao i nastradali glavni urednik Stefan Charbonnet. Mi smo u čudnoj situaciji u Francuskoj. Islam je druga religija u zemlji, a zapravo niko ne zna ništa o Muhamedu. Niko ne zna ništa o ovoj religiji. Predsjednik Francuske je rekao da je cijela Francuska u stanju šoka nakon napada. Francuska je u šoku zbog ovog napada, jer nema sumnje da je ovo teroristički napad na List, kojim je priječeno nekoliko puta i koji je opravdano bio pod nadzorom. Oštre osude, kako su ga okarakterizirali, najtežeg terorističkog napada u Francuskoj u ovom stoljeću stižu i iz cijelog svijeta. Njemačka kancelarka Angela Merkel rekla je da napad u Parizu nije samo napad na građane Francuske, već i na slobodu medija i pravo na slobodu govora. Britanski premijer David Cameron rekao je da su ubojstva u Parizu mučna i iz Bijele kuće kao iz Moskve stižu oštre osude, kako se navodi, terorizma u svim oblicima, te je izraženo duboko saučešće obiteljima žrtava, Parižanima i svim Francuzima.